Govoriti u ime Kluba zastupnika Neovisni za Hrvatsku, poštovani zastupnik Željko Glasnović. Poštovane kolege, kolegice, europski izbori, kandidati lete tamo zuje po trgovima, selima, gradovima, kao muhe oko zaleđene ćenife, imate tamo bivših kadrova, socijalističkih, bivših samoupravnih anarhista, Tito Jugenda i tako dalje, njihovih nasljednika, redizajniranih komunista, ali dobro, ali šta vam govore? Opet dim ne zavise. To je samo predizborna kozmetika. Šta se ignorira na tim skupovima? Dvije ključne stvari i u mainstream medijima. Prvo, dvije rezolucije Europske unije, jedna za dekomunizaciju, ilustracijske zakone, koje je provela Poljska, Češka, sve druge zemlje, kojem je bio nametnut sotonizam boljševički, ali to je bio domaći brend, on je još ovdje, to se ignorira. Drugo, dijaspora. Čuli smo nedavno izvješće od ovoga Ministarstva regionalnog razvoja i poljoprivrede, europskih fondova, da je došlo tu, kad smo ušli u Europsku uniju, da smo u plusu 14,5 milijardi kuna. Je li to tako? Da. Ali 3 puta toliko dolazi ovdje godišnje od izvan domovinske Hrvatske. Zašto nismo njih angažirali u izgradnji ove države, gospodarstva, institucija, restrukturiranje pravosuđa? Ti ljudi čekaju da dođu ovdje, ali ne. Mi smo izabrali ljudi koji su vodili propalu jugoprivredu. O tome se ne govori. Još su ti ljudi ovdje. Imate, na primjer, gospodina Marka Franovića, koji se u pola, čovjek je zaradio za 100 života, ima svoju tvrtku, on se diže u 4:30 ujutro, ne vodi Monte Carlo životni stil, nego čovjek radi. Radi čovjek, takve ljudi nisu pođeni ovdje. Imate Borislava Mikšića, on je 2 tvrtke tu napravio, a niste htjeli njega za predsjednika, dobili smo Vicmahera i homo obsoletusa, mistera znamo ko. Uljanik, 1988. godine bilo je 1720 obustava rada i u brodogradilištima. Samo niste smjeli reći štrajk, jer štrajk je bio nezakonit. Do 89. godine niste mogli progovoriti tu riječ, a šta su onda radili sindikati? Šutili, a danas siju nam sole pamet o radničkim pravima. 388 000 radnika na ulici. 88. godine, to nije drevna povijest. Ali ti su ostaci mastodona jednopartijskog sustava su još ovdje. To se može dokazati. Imate empirijske dokaze u hrvatskoj ekonomiji. Sjećate se onoga, ko će meni toliko malo, niko ne može meni toliko malo platiti koliko malo ja mogu raditi. To je bio jedan od 10 zapovjedi u bivšoj Jugi. A imamo onda Južnu Koreju koja je preuzela 50% svjetskog brodogradilišta. Zašto? Oni su postali u 2 generacije 4. najveća sila u Aziji, ekonomska. Imali su manji BDP od subsaharske Afrike 60. godine. Gdje su oni danas? Zašto? Nova tehnologija, obrazovanje, zakon, poštivanje tradicije obitelji. A nama je mentalni sklop razoren. I to je problem. To je sve iz bivše Juge. To nećete čuti od ovih tamo bivših Jugoslavena, neki koji sjede u Saboru. Puno od njih nema ovdje danas, ali šta ćemo reći. Ali ne treba očajavati. Iako nam je ostao komunizam u kromozomima, nekima, kao Hinduzima karma, ima nade. Dolaze Kinezi. Kinezi dolaze. I ubrzo ćete imati Kumrovac, gdje ćete moći skupa gledati tamo ovi bivši kadrovi, ko bivša stara vremena. Recimo, Valter brani Sarajevo. Valter brani Sarajevo. Pjevate ono, druže Tito, mi ti se konemo. Možete citirati stihove iz Maove crvene knjižice, sve će biti ok. Ali ima nešto dobro s Kinezima također. Kinezi naravno za korupciju imaju propisanu od određene količine. Ima smrtna kazna. Šanghaj stadion, 50-60 jadnika, metak u glavu i odmah presađivanje organa. Zamislite vi kad bi presadili organe nekih karaktera iz ove Hrvatske države, da kad bi neki dobili jetra ili srce recimo, šta bi bilo, odmah bi propali na ispitu, znamo gdje bi to išlo, ne bi išlo na presađivanje, nego u smeće i tako. A nemojte očajavati također, imate nove tehnologije. Ako sad ne
ova poljoprivreda ne funkcionira, ekonomija, možemo uvijek klonirati ovu Milku Planec, Maladu, da dođe ovdje i uspostavi sustav kako je bilo 90. Hvala.